stres je dakle neka vrsta svakodnevice u našem svijetu, a ono što zapravo je sasvim logično uz stres da idu i nekakve dnevni zahtjevi, ali i nadalje dakle treba se informirati i treba znati sve više i više kako koristiti svoje znanje. Davor Vukmirić je sa mnom izvršni direktor Hrvatskog Wellbeinga. Naime, zapravo proteklog se vikenda u ugostiteljsko-turističkom učilištu održao okrugli stol na temu Hrvatski Wellbeing u funkciji razvoja turizma. O čemu se govorilo i zapravo tko su bili sve sudionici ovoga okruglog stola, gospodin Vukmirić će nam sada reći. Dobar Hvala dan. Lijepo, pozdrav vama i gledateljima. Pa Hrvatski Wellbeing možda najbolje da prvo razjasnimo pojam, jer to je jedan novi naziv na hrvatskom tržištu, nadam se tržištu turizma. Sam pojam well-being, dakle nešto dobro, dobro biti i tako dalje, govori u prilog tome da smo eto tražeći načina kako da probleme s kojima se susrećemo u državi, a vezani su ovo što ste lijepo rekli u uvodu, dakle stres i tako dalje, kojeg svi svakodnevno na neki način pokušavamo riješiti, više ili manje uspješno, ukomponiramo sa svim onim što je moguće da pritom i proizvodi domaći, primjerice zdrave prehrane, pa kozmetika koja u svojoj osnovi ima zdravu sirovinu hrvatskog po mogućnosti podrijetla, bude ukomponirano jedan proizvod koji ćemo nazvati, nazvali smo jer smo taj klaster osnovali, Hrvatski Wellbeing, kako bi pojačali, proširili, produžili hrvatsku turističku ponudu i na neki način proširili, odnosno produžili sezonu turističku. Sama ideja je krenula u stvari od upravo tog antistres, da tako kažem, programa koji mi nazivamo Rejuvenation program, program poblađivanja, program koji preporučam eto i vama i svim vašim gledateljima, koji se u praksi pokazao vrlo učinkovit. Naime, na jednoj, čovjek bi ovako gledajući rekao, vrlo jednostavnoj tehnici opuštanja, na neki način pronašli smo način komparirajući ili, ajmo reći, komplementarno sa suvremenom medicinom, tražiti načina u drevnoj kineskoj medicini kako u stvari prevenirati sve ono što izaziva određene, kao posljedica stresa, bolesti na koje kasnije u stvari nemamo odgovora. Naravno da pritom govorimo dakle da bitno smanjujemo, ne znam, odlaske na bolovanja, radnu učinkovitost. Tako je, radnu učinkovitost. Pa eto, usudio bih se reći, sreću obitelj, jednu drugačiju društvenu odgovornost, pa u konačnici i strpljivost i donošenje adekvatnih pravovremenih odluka, u svakom slučaju jedan drugačiji odgovor na ovaj stampedo, pa i ovu recesiju u kojoj se nalazimo. Zdravlje, gospodarstvo, poljoprivreda i turizam su zapravo nekakvi resursi kojima mi se volimo hvaliti da ih imamo. No, zapravo pitanje je koliko smo spremni se koristiti i na pravi način koristiti te resurse koje imamo. Da, sad kad to gledate ovako, kad ste rekli sve zajedno, to izgleda gotovo nemoguće da bi se sve uskladilo. Vjerojatno je dosta tih, i mi smo svjedoci tih priča koji govore i traže načina kako da taj silni potencijal Hrvatske u stvari konačno stavimo u funkciju i profitabilnosti i da se konačno i pohvalimo s onim što mi Hrvati imamo. Mislim da tu imamo ogroman prostor. Nemojte misliti da sam ksenofobičan, ali u svakom slučaju, eto, igrom slučaja, ali vlastitim odabirom, bio sam prošli tjedan u Lourdesu i mogu samo pohvaliti Francuze i način kako oni brane svoje nacionalno blago, svoje interese, svoje vrednote. Mislim da tu imamo zaista ogromnih prostora i ne trebamo se sramiti toga, ne moramo uvijek, koliko god želimo pohvaliti tuđe, moramo biti ponosni na svoje i to ukomponirati u, opet kažem, domaći hrvatski proizvod. I na tom programu, na tom, da tako kažem, temelju je izrastao taj projekt Hrvatskog Wellbeinga, jer mi smatramo da konačno, primjerice, zdrava ekološka hrana sa hrvatskih polja treba biti temelj turističke trpeze. Da ono što koristimo kao u sirovini, da tako kažem, za aromaterapiju, za primjerice kozmetiku, vi to sigurno bolje znate, jel? Znate što je prirodna sirovina i vi ćete to izabrati rađe nego nešto što je čista i sušta kemija. Dakle, zašto to ne napraviti na naših navodno 60-ak i nešto neobrađenih područja u Hrvatskoj? Dakle, imamo prostora, hajmo malo u to uložiti, vidjeti što kroz poticaje, što kroz nešto drugo. Međutim,
Mislim da smo na pravom tragu. Na pravom tragu smo iz razloga jer eto sudionici ovog okruglog stola bili su i eminentni stručnjaci, ali i vrlo važne institucije i pravne osobnosti. Primjerice Ministarstvo gospodarstva, Ministarstvo turizma i moram reći da su se vrlo jasno odredili da nam u svemu tome pomognu. Mi smo naime i naš program predali na ta dva ministarstva i upravo ovih dana očekujemo i realizaciju sredstava za koje smo se ga prijavili. I iz onoga što je tamo rečeno, evidentno je da ćemo ih i dobiti. Što govori da se država nekako kreće i prepoznaje te programe. Naravno i Ministarstvo poljoprivrede ovdje. Otvorili smo razgovore sa recimo nekim klasterima koji već postoje. Za vaše gledatelje možda samo objašnjenje. Klaster je interesno udruženje, dakle srodne ili iste nekakve gospodarske grane koje traži u stvari zajednički interes, izlazak na tržište, okrupnjavanje, jer u stvari to je, čini mi se, jedina budućnost. Obzirom smo mi mala zemlja, realno, ali sa velikim potencijalom, svima smo interesantni, pa ajmo mi to iskoristiti, a ne da drugima. Eto, cijeli projekt se čini kao da radi uistinu na zajedničkoj dobrobiti, a imamo i gledatelja. Halo, tko je s nama? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Vama kompliment. A nevjerojatno kako mi slušamo uvijek iste priče ovdje. Mi smo uvijek nešto u zaostatku. Ja osobno mislim da nismo. Ja mislim da smo ispred drugih. Nama treba samo nešto drugo. Naša iskrenost, vrijednost i zajedništvo. Evo, ja sam bio ovih dana u Pragu, pa to je strašno što oni rade od ljudi. To je nevjerojatno. Imamo najljepšu zemlju na svijetu. Imamo najbolje političare. Imamo najbolje ljude. Kad bi odavde pošli ljudi jednom i rekli da smo mi najbolji, možda bi našli rješenje za ovo. Ne treba nama niko drugi sa strane, a vama komplimenti kao voditeljici. Hvala vam lijepa. Evo, da li se slažete? Da se potpuno potpisujem ovu izjavu. Mm-hmm. Dakle, na tom tragu i govorim. I to smo i htjeli napraviti. Dakle, da od drugih eventualno učimo ono segmentu koji procjenujemo da nam je dobro došao, ali da u stvari naš potencijal maksimalno koristimo. Da više učimo na tuđim greškama, a da potaknemo ono što je dobro kod nas. Upravo tako. Međutim, možda da se malo vratim na ovu temu stresa. Dakle, na tom okruglom stolu su bili i eminentni stručnjaci poput recimo doktora Hermana Vukušića, koji on je predsjednik Instituta za medicinu stresa Hrvatske. Imamo i potporu recimo Hrvatskog liječničkog zbora. Naime, Rejuvenation program kao takav evidentno je prepoznat kao nešto što je na jedan drugačiji način učinkovito i ono što bi trebalo ovdje reći, dakle, da ovaj pojam well-being nema baš nekog pretjeranog, da tako kažem, komplementarnosti sa wellnessom. Wellness je nešto drugo, wellness uključuje fitness, uključuje bazen, saunu i tako dalje. I mi to poštujemo i cijenimo. Međutim, ovo što mi radimo je apsolutno nešto što ne opterećuje organizam, nego ga rasterećuje. Gdje putem tehnika opuštanja, akupresure i tako dalje, refleksologije, dakle priznatih medicinskih tretmana, pokušavamo riješiti silno nagomilan stres. I tu mislimo da je Rejuvenation već polako prepoznat u Europi. A zašto to govorim? Zato što naši centri, osim što u Hrvatskoj, konačnici u Zagrebu, na Slavonskoj aveniji, pa na Radničkoj cesti, u Splitu, u Rijeci, u Krapini postoji i centar u Ljubljani. Dakle, mi smo i hrvatski izvozni proizvod. Naime, ljudi od nas kupuju franšize kako bi to što smo mi objedinili na neki način prezentirali diljem Europe. I to je dakle taj prostor, evo zato se slažem s tim kolegom, gledateljem koji se javio, dakle to je prostor kako mi želimo napraviti. Ne moramo samo voziti, nego to vrijedno što imamo stvoriti jedan adekvatan proizvod koji ćemo ponuditi na europsko tržište. Vrlo značajno je da je na ovom okruglom stolu bila recimo i gospođa Katarina Jagić, predsjednica Udruge malih i srednjih poduzetnika, uz pomoć te udruge, mi izlazimo polako na europsko tržište preko Brisela i preko milijoni nešto umreženih poduzetnika Europe koji traže izazove, koji traže u što će i kako investirati i eto polako nas u tome prepoznaju. Dakle, to je jedan drugačiji način gdje smo mi, ne želeći dakle samo s jednim segmentom, nego zato smo ušli u klaster. Primjerice, sad ćemo samo reći da smo dobili potporu, evo, da spomenem Željka Mavrovića. Dakle, zdrava prehrana, ekološka, dakle, klaster EU Vita iz Varaždina koji proizvodi zdravu prehranu. Imamo i potporu velikih sustava, dakle, ponajboljih u svojoj branši, poput recimo tvrtke Badelj, 1862 i tako dalje. Međutim, mi u stvari u ovo ljeto ulazimo, dok će svi odmarati,
u jedan vrlo ozbiljan rad i pregovore sa svim tim zainteresiranim subjektima kako bi u stvari našli načine suradnje i kako bi taj naš hrvatski Wellbeing, a u stvari u kralježnici u osnovi Rejuvenation program na koji bi sve ostalo nadogradili, stavili u funkciju cjelovitog jednog životnog načela. Dakle, da kroz sve to i kroz sve ono što imamo, nađemo načina da oplemenimo, pa svak bi se usudio reći, i odnose u Hrvatskoj i na neki način pomaknemo društvo pozitivno.